opet se traži Šukera koja je sasisan napred, da odmah je dao nesebično Šimiću, dolazi Asanović, da vidimo Soldu, Marić je tu, Marić je htio sleđa Asanović, i sada su zaista htjeli završiti sa super efektnom kombinacijom, malo i poniziti čak rekao bih njemačku obranu, ali na 3-0 sve je moguće i još jedan prekršaj za njemačku reprezentaciju. Miroslav Blažević ima spremnu ovu kapu svog prijatelja policajca, to je jedan i omaž onom ranjenom policajcu francuskom ovdje kod nas već na Velikoj Slavi. I samo da vam kažem, 3-0 Hrvatska protiv Njemačke. Gary Lineker je rekao, nogomet je igra u kojoj Njemačka uvijek pobjeđuje, da, ali nekad igra protiv Hrvatske. Hrvatska je jača, Hrvatska u polufinalu, Hrvatska ide sada do domaćina na Francusku i igraće u Sendeniju u 21 sat 8. srpnja polufinale. Stvarno se lijepo podsjetiti svih ovih uspjeha hrvatske reprezentacije. Gospodine Šurjak, nemamo puno vremena za analizirati sve utakmice, ali ova protiv Njemačke sigurno je jedna od najboljih koje je Hrvatska ikad odigrala. Pa stvarno najbolja utakmica koju smo mi ikad odigrali, a vidite i ovaj završetak u posljednjih 10 minuta te utakmice, koliko je šansi bilo na neki način da Njemci prođu puno, puno gore. Komentar utakmice znate, navodno su Njemci izjavljivali da su oštećeni, međutim, po svemu ovome vidite da je da ih je Hrvatska kompletno nadigrala. Njemci su naši dragi prijatelji, ali sadrali smo ih kompletno i mislim da je objektivan rezultat od 3-0. Felicitations! L'Italie et la Croatie! Slika svakodnevna. Vitali živio s vatrenima. Imali su sreće jer Hrvatska je u ovaj dio Francuske donijela duh svjetskog prvenstva i nadgrađivala ga mjesec dana i dovela mještane do visokog zida izbora za koga sutra navijati. Ja, teško je odlučiti, ali sad upoznali su se sa Hrvatima, sa hrvatskom delegacijom, sa igračima i sad već mjesec i pol su zajedno ovdje živu. I ba, takav kontakt se dobro napravio i sad su malo dosta prijateljstvo su napravili. I evo sada imaju Francuze koji ne poznaju igrače, ovaj Desai, Zidana ne poznaju samo preko televizije, a našeg Bobana i Šukera vidi su po ulicama, onda već im je dražije vidjeti tak našu reprezentaciju i jedni su baš stvarno za Hrvati, jedni su baš stvarno za Francuze, a najveća broj populacije želi da najjača ekipa pobjedi i da najbolji ide do finale. Rastanak je bio vedar, kao i trenuci u Vitelu, prije polaska za Pariz, upriličeno je kratko i elegantno doviđenja. Ja sam na sve ovo što je gospodin Blažević rekao, mislim, želio samo nadodati to, da smo ovdje proveli lijepo vreme, da smo bili sretni, da smo postigli najveći rezultat u povijesti hrvatskog nogometa, a ono možda što je najvrednije, da je Vitel ostao nama u srcima, a mi smo u Vitelu ostavili dio svoga srca, podijelili smo najsretnije trenutke naših velikih pobjeda, a i lijepo je vidjeti kroz Vitel naše majice sa hrvatskim obilježjima, naše dresove. Suza nije bilo, iako su svi znali da se ovo više nikad neće ponoviti, barem ne u Francuskoj. Sretno u Parizu. Slika otkrića prvenstva, pitanja na engleskom, talijanskom, španjolskom, francuskom i hrvatskom, pitanja o osjećaju, o snazi, o izborniku, jutarnji pres, posljednji u Vitelu. Za mene mislim da je važno da ima jedan psihološki element koji priprema i sve igrače, svih 22 igrača za jednu utakmicu, mislim da je to najjači stimulans koji jedan selektor može dati. A između treninga, u hotelu, na putovanjima, mislim da treba biti takav, jer ipak smo mi već ovdje oko 50 dana i da nije lako držati sve diktaturom,
Mislim da svi treneri koji misle da je tako, vjerujem da na kraju nemaju uspjeha. Ja mislim upravo zato što su oni tako veliki favoriti, da je naša mobilizacija i pažnja još veća i da nema ništa interesantnije za pravog sportaša igrati utakmicu protiv jednog favorita. Moje mišljenje je da je naša velika prednost što su oni u zadnje dvije utakmice igrali 120 minuta i da tu ja vidim našu šansu. Svaki minut što bude tekao utakmici je naša šansa. Ja tu ne prodajem nikakvu demagogiju. Za mene Francuska je favorit zato jer u svojoj ekipi ima najveću koncentraciju kvalitetnih igrača koji igraju u najvećim klubovima svijeta. Mi smo ovdje prvi puta i znači da mi je ovo najljepše. Zna se kad nešto radiš prvi puta da je najljepše. I mislim da pišemo povijest, ali je treba dopisati do kraja. Istina je da Francuzi teško zabijaju gol po statistikama do sada, pa bi izgledalo da bi bio dovoljan jedan gol. Ali objektivno ne vjerujem da bi bio jedan gol dovoljan. Vjerujte mi da ja u ovom trenutku više razmišljam o utakmici koju prvi put igram u Parizu, jer do sad nisam igrao u Parizu i gdje mi ipak ta utakmica važnije. Ako budem dobro igrao, nagradit ćemo uvijek gol. Zna se da će se uvijek naći u par šansi tok utakmice i ako bude bilo sreće da će ući koja. Ali ponavljam, to nije prva osobina Davora Šukera, nego tek druga. Pitajte izbornika. Goran Štiglec, zovem iz Struge, telefon 042-837-085. Gospodine Blaževiću, tko će igrati zadnjeg čovjeka u obrani protiv Francuske? Hvala. Ostajem vjeran formaciji koja je pobjedila i mislim da je to sasvim logično, tim više što i jedan i drugi naši napadači su pokazali sve ono što im je osiguralo mjesto u sastavu za polufinalnu utakmicu. Minuta. Posljednja prilika je za intervju s polufinalistima svjetskog prvenstva. Ujedno je prva nakon trijumfa u Lyonu, kada smo birali epitete za vatrene. Vještinom i taktikom kojom su kreirali uspjehe na terenu, poslužili su se i u srazu s medijima. Izbornik Blažević utrčao je u zonu za izjave i objavio da od intervjua neće biti ništa, jer reprezentativci su iziritirani kašenjem zrakoplova pri dolasku u Pariz, te organizacijom. Nadahnuće koje smo prikupili u 60 minuta bivanja na tribini Stade de France mogli smo pospremiti u torbu. Iz nje pak vadimo arhivske izjave. Kako u nogometu? Samo permanentna potvrđivanja mogu ti osigurati ono za čim hrvatska nogometna reprezentacija žudi, a to je afirmacija. Ja mislim da već možemo govoriti i o reputaciji, ali mi još nemamo renome, mi još nemamo tradiciju. I ako bi ja mogao ocijeniti moj najveći uspjeh u mojoj 30-godišnjoj karijeri, nažalost tako dugačkoj, previše sam ambiciozan da bi se zadovoljio sa ovim kao najboljim rezultatom u njoj. Francuzi vjeruju da ovo nije prilika samo ove generacije, ovo je prilika za sva vremena. L'Equipe na 12 stranica najavljuje četvrti galski pohod prema finalu i vjeruje da su tri neuspješna pokušaja dovoljan broj. Naslovnu je stranicu zaslužio Marcel Desailly. Mi se nadamo da će mu je sutra preoteti Davor Šuker. Pošto spavam, pošto sam u sobi sa Zvonimirom Bobanom, klubskim kolegom sa Marcelom Desaillijem, znači imam dobrog špijuna i vidjet ćemo na kraju, poslije utakmice, da li mi je sve dobro objasnio kako treba da igram protiv Desailija u tim trenucima igre. Detalj, potez, pogreška, samo jedan za jedinstveni osjećaj. Hrvatska mora znati da Francuska ima jednu stabilnu ekipu, izvanrednu obranu i defanzivni dio veznog reda. Normalno ima jednog Zinedina Zidana na kojemu treba posvetiti jednu posebnu pažnju.
Francuska je mislim imao deficit na napadu, jer ipak imali su problema sa ovim igračima koji su imali povrede. Tu je jedna naša prednost, mislim da naši stoperi neće imati toliko problema kao što su recimo imali protiv Njemačke ili protiv Rumunjske, koji imaju mislim kvalitetnije špice. Pa kažem vam, Francuska je jedna dobra ekipa u svim tim linijama i treba pošteno ući tu utakmicu i ko bude bolje ne pobjede. Kubertenovski. Navijači nikad neće tako razmišljati, čak i ako su sportaši, jer ovaj put su navijači. Već sam sad nervozna i toliko se veselim sutra toj utakmici. Ne volim baš ti Francuze, sigurni su u pobjedu, već onak malo preseravanje, a mislim da ćemo ih dobiti sutra. Jedva čekam da se obučem dres, da se pofarbam sva, već sam nestrpljiva. Svi smo. Cijenjeni gledatelji, evo nakon ekskluzivnog intervjua sa Gabrielom Batistutom, ovdje pored nas je i Gary Lineker. Mr. Gary, welcome to our show, first of all. Hvala vam što ste se odazvali pozivu. Na početku oči polufinalne utakmice, molimo vas za mišljenje o hrvatskoj reprezentaciji. Well, I'm sure you're all very excited and understandably so. I think it's a fantastic. Mislim da je u ovom trenutku Hrvatska vrlo uzbuđena. Napravili ste strašnu stvar, fantastičan rezultat. Cijela zemlja na nogama. Ovih dana vam stvarno sve ide od ruke ili od noge. Nogomet, na primjer, pa Goran Ivanišević koji igrao finale Wimbledona. Mislim da je polufinale velika stvar. Igrate odličan nogomet, imate dobre igrače i možda večeras možete otići i korak dalje. Jeste li gledali meč protiv Njemačke? Da, jesam. Njemačka je počela vrlo čvrsto. Imala je na početku jak ritam. Hrvatska nije izgledala loše. A prvi gol potkraj poluvremena je sve promijenio. Hrvatska je potom odigrala čvrstu obranu, dobro je tekla lopta do vrha napada, a tamo ste vidjeli što se sve dogodilo. Can Croatia beat France in the semis? Može li Hrvatska pobijediti večeras Francusku? Može. Biće Francuska pod jakim pritiskom. Ipak je domaćin prvenstva. Favorit je u ovoj utakmici. Ali njihov problem je slaba realizacija. Tko ne postigne gol, taj gubi. Hrvatska ima golgetere. Tko oni postižu pogotke? Pa sigurno je da oni su više, rekao bi, ekipa koja želi sačuvati svoju mrežu i pokuša kontranapadima iskoristiti nespretnost protivnika. Međutim, ipak ovdje 80.000 ljudi za njihovih je leđa i sigurno da će oni napasti i pokušati. Međutim, naša je šansa u tome što su oni svi prežikivali da igraju sa Njemačkom. Ja mislim da nas oni dobro ne poznaju i da ćemo u ovu utakmicu, koja je sigurno i važna za nas, pobijediti i doći do finala igrati sa Brazilom, koja je svih želja. Inače, moram vam javiti ovdje vijesti iz Francuske. Nevjerojatna je bila potražnja za hrvatskim igračima, za hrvatskim stručnim štabom, ali i za hrvatskim novinarima. Sada je Hrvatska zaista hit u cijelom svijetu. Svi traže. Čujemo da je u Hrvatskoj puno televizijskih ekipa. Emitiraju se reportaže sa roditeljima naših igrača. Zaista je atmosfera fantastična. Od dva Ivana ovdje sa Stade France-a, imate li vi kakvih pitanja još? Ivan Šurjak ima. Banks, drago mi da je atmosfera dobra. Ja te mogu obavijestiti da je upravo odbor Hajduka donio odluku da dovedemo ova dva igrača, Bobana i Šukera, tako da nema šta brini, s njima je sve dogovoreno. Mirno spava i nemoj nikome ništa odgovoriti, molim te, to da ostane tajno. Dobro je, hvala. Hvala, Banks. Dakle, još jedno samo pitanje. Sigurno će dosta posla u ovoj utakmici imati Dražen Ladić, i ako bi voljeli da nema, vi ste izravno povezani s njim, vi ste izravno radili s njim, kakva je situacija s našim vratarom? Pa ja mislim da ste to vidjeli, da je on pokazao da je najbolji vratar svjetskog prvenstva. Dakle, stojite kod toga da Dražen Ladić na ovom svjetskom prvenstvu će potvrditi, iako ga sada vidjeli smo, ušao je među četiri, ali još uvijek ga ne smatraju glavnim favoritom za naslov najboljeg vratara. Dakle, vaše je mišljenje da će on to i postati? Ja mislim da će on i danas pokazati, ali ja bih ipak želio da on ima vrlo malo posla, da ima drugi golman više posla. Ladić je, mislim, branio kao najveći golman i na svjetskim prvenstvima i pokazao je svoju kvalitetu. Ja mislim da će on biti na kraju svjetskog prvenstva, prvi golman svjetskog prvenstva.
Još samo jedna stvar, naravno, najviše gledatelje u Hrvatskoj zanima sam sastav. Čuli smo, gospodin Blažević je najavio da neće biti promjena, ali je ostavio otvorenu opciju jednog iznenađenja. Ima li tu što novo? Pa nema ništa novo, igraju isti igrači koji su igrali protiv Njemačke. Ako dođe do nekih problema, imamo i zamjene koje su već pripremljene. Dobro, hvala lijepo, to je tu sve iz Zagreba, hvala. Nemamo više pitanja. Hvala vam sa Stade France, inače moramo vam javiti sve, riješeno, sve je dogovoreno. 2-1 za Hrvatsku nakon 90 minuta. Srdačan pozdrav, čujemo se poslije. Hvala lijepo i doviđenja našoj ekipi u Francuskoj. Gospodine Šurjak, da, optimizam iz svih stvarno dijelova. Da počne više ovo, još 25 minuta da izdržimo. Da, imamo još nešto vremena do utakmice, čuli smo njihovu prognozu, što vi kažete? Pa ja se slažem s ovom prognozom, drago mi je da je atmosfera, kao što kaže Katanić, na neki način opuštena. Mislim da je to velika prednost nas, da nismo na neki način prenervozni, da ne uđemo u utakmicu na način na koji će po meni ući Francuzi. Oni će biti dosta nervozni i naša je prednost upravo to, mirnoća i kvalitet kojeg imamo i kojeg ćemo dokazati u ovoj utakmici isto tako. Čujemo vijesti da njihovi napadači nisu baš u najboljoj formi, vidjeli smo to i sami u prijenosima utakmica. Vi ste igrali u Francuskoj, znate njihov stil igranja, dakle oni će se zasigurno otvoriti bez obzira na... Pa po meni sigurno hoće, ja sam igrao 2 godine u Paris Saint-Germain, što znači da je na neki način i francuski izbornik pogodio što se tiče toga, ali mislim da nije samo to opasnost za Francuze, po meni jaka sredina terena, sigurno držanje lopte je isto tako maksimalno bitno i brza kontra, kažem, ako se održimo ova dva igrača kao što su Vlaović koji može pobjeći, Šuker koji je, kažem, jedna lisica koja će, možda ga nećete vidjeti 60 minuta, ali onda će da gol, to su neke karakteristike upravo fantastične. Da, rekli ste jedan zanimljiv podatak koji ja nisam znao, da on bilježi vremena kada najviše pada gol. Pa ja sam to čuo, da Šuker u biti vodi računa i piše u utakmici u kom momentu najviše pada golova, da li je to recimo između 45. i 60. minute gdje se on onda najviše angažira. To je dokaz da on svjetski igrač, to je dokaz i svi ovi golovi koje on postigao za reprezentaciju Hrvatske, dao je de facto onoliko golova koliko utakmica odigrao, ja? Šta je za svaku pohvalu. Prema tome, ja mislim da Francuzima prijeti opasnost i iz prekida igre, isto tako imamo Bilića, Štimca koji fantastično skaču i po meni može se dobro lako dogoditi da neki obrane i naš igrač iskoristi korner, skoči dobro i mislim da su tu Francuzi malo u igri glavom u obrani, da smo mi tu jači. Da, tu se i govorilo dosta o tom, o francuskoj obrani, kažu da Francuska ima najbolju obranu na svijetu, ali ne smijemo zaboraviti našu obranu, jer ako pogledamo koliko smo i mi na kraju i golova primili na ovom svjetskom prvenstvu, u samom smo vrhu. Pa to je to što sam prije rekao, da mi nikad savršenje nismo odigrali kao momče. Nisam nabrojao ovdje prekide, vi znate da je svaki prekid na 20 metara od gola pola gola za nas, jer je pucao Boban, jer je pucao Šuker. Prosim, nečeg nema. Pogledajte što su naši saborski zastupnici rekli o ovoj večerašnjoj utakmici. To je zrela momčad koja je dosadašnjim utakmicama pokazala da zna stati na loptu onda kad treba, ali da može dati gol također onda kad je najvažnije. Ja sam uvjeren u pobjedu. Pobjeda u polufinalu i pobjeda u finalu. Nadam se pobjedi naše reprezentacije. Bojim se jedino prljavi nam je staviti i sudac. Pa moje očekivanja su naravno da Hrvatska pobijedi i u ovoj utakmici i da dođe u finale, što bi stvarno bio neviđeni uspjeh za hrvatsku reprezentaciju. Mi im držimo palčeve večeras, Hrvatska sigurno pobjeđuje i igra u finalu svjetskog prvenstva. Protiv Francuske u Zagrebu, a protiv Brazila još nismo odredili gdje će HSLS-ovci slaviti. Bravo i naprijed. Vatreni, idemo dalje, s vama smo, prekrasni ste, sjajni ste, divimo vam se i naravno 1-0 za Hrvatsku. Pa ja se nadam da će Hrvatska pobijediti, to želim, kao što žele svi Hrvati. Pobjeda naša. Pa mi se pripremamo na putovanje, na finale u Francusku, tako da je rezultat neupitan. Gledat ćemo i navijat ćemo, ukoliko bi dali partiju kako smo dali protiv Njemačke, veliki su nam izgledi da budemo u finalu. U polufinale svakako očekujem pobjedu, vjerujem u nju, a budući kad se nešto jako vjeruje, onda su i veće šanse da se ostvari. Mi smo od Francuske bolji i to ipak za jednu zvjezdicu bolji. Bojim se, pribojavam se samo toga što se igra u Francuskoj, oni igraju doma. Malo su i suci skloni domaćinima, toga se bojim. Sve ostalo kao momčad mislim da smo bolji. Biće neizvjesno
Francuzi su domaćini, imaju vjerojatno prednost, nadamo se da ćemo igrati u finalu. Navijamo za naše dečke, ja sam već jučer rekla, a evo i danas ponavljam, očekujemo u finalu utakmicu Brazil-Hrvatska. Večeras pobjeda, prema kvaliteti do sad ispojenoj. Sve što postignemo bit će izvrsno. Kamo sreće da bude finale. Francuzi prate svaki korak svoje reprezentacije. Naš kolega Dragan Nikolić pratio je francusku reprezentaciju i gledao što su oni radili tijekom ovih nekoliko dana i kako dočekuju Hrvatsku. Gotovo već mjesec dana Francuska je najviša sportska arena na globusu. Ljubiteljima nogometa, zemlja galskih pjetlova, nogomet nudi za doručak, ručak i večeru. Najvažnija sporedna stvar na svijetu zasjenila je dva najveća francuska sportska unikata. Roland Garros je za nama i Tour de France koji Francuzima tek predstoji. Osim mega zvijezda svjetskog loptanja, glavni razlog su trikolori Emea Jacquet-a. Nakon 12 godina izbivanja, Francuska se vratila među kvartet polufinalista na svjetskim prvenstvima. Crno-bijele slike iz Švedske 58. kada su Francuzi zauzeli treću stepenicu nogometnog Olimpa, oni mlađi doživljavaju tek kao staru slavu velike nogometne nacije. Treće mjesto u Meksiku 86. koje je donijela sjajna generacija Platinija, Žiresa i Tigane, također je dio prošlosti. I dok se 80. mogu smatrati zlatnim godinama, 84. je upravo u Francuskoj osvojena i europska kruna, ovo desetljeće bilo je više nego sušno. Marseljeza se nije svirala ni u Italiji 90. ni na sjevernoameričkom kontinentu 94. Francuza tamo nije bilo. Stoga ne iznenađuje pritisak javnosti koja traži nešto konkretno, nešto veliko, glas navijača koji želi Francusku kao gospodara nogometnog svijeta prvi put u povijesti. Premijerni nastup na Coupe du Monde domaćini su imali u Marseju. U rodnom gradu Zinedina Zidana strinula je potopljena Južna Afrika. Fafanu je načeo Christophe Dugarry, a sve dvojbe oko konačnog slavljenika otklonjene su nakon autogola nesretnog Pierre Issé. Prvo ime susreta Thierry Henry u 90. minuti samo najavio velike partije u Francuskoj. Stade France Jacquet-ove nogometaše prvi put u gostu u dvoboju sa Saudijskom Arabijom. Još jedan je dva pogotka briljirao crnoputi Monakov napadač Thierry Henry. Igra mačke i miša sa Šejcima završila je s visokih 4-0. Svoje zgodite u konačni omir ugradili su i David Trezeguet i Vicente Lizarazu. Francuskoj te večeri u Saint-Denis na dulje vrijeme ostala bez Dugarrya, kojom je pukao mišić. Do pucanja, ali živaca, došlo je i kod velikog Zidana. Sasvim nepotrebno gaženje Saudijca Amina donijelo mu je hlađenje i dvije utakmice pauziranja. U dvoboj s Danskom Francuzi su ušli neopterećeni računicama u plasmanu. Prvo mjesto skupine C izborili su i prije lijanskog sraza s braćom Laudrup i društvom, a Jacquet je na travnjak stadiona Gerland poslao pričuvne snage predvođene Zidanovim vojnikom Roberom Piresom. Prvih 45 minuta završeno je s 1-1, bilo je to poluvrijeme najstrožih kazni. S bijele točke neumoljivi su bili Djorkaeff i Michael Laudrup. Pobjednik je u 57. minuti odlučio jedan od junaka utakmice, Emmanuel Petit, nakon projektila upućenog s 18 metara. Jacquet je u tom susretu dokazao da igra galskih pjetlova ne vene u odsutnosti udarnih imena. Domaća javnost napokon je uvjerena u dužinu francuske klupe. Sudar sa Skandinavcima u francuskom taboru pamtit će se i po dosad jedinom incidentu. Nekad prvi vratar reprezentacije Bernard Lama odbio biti rezerva Bartezu. Odmjeravanje snaga u skupini, Francuska je završila s maksimalnih 9 bodova uz gol razliku 9-1. Nakon kraha Španjolaca, skupina smrti je u drugi krug uz Nigeriju promovirala Paragvaj. Tijekom susreta na Felix Bolaru škripalo je u francuskom srednjem redu. Neinventivnost je bilo drugo ime Jacquet-ovog napada. Pires je definitivno pokazao da je svjetlosne godine udaljeno od kvalitetne igre u reprezentaciji. Samo 6 minuta Chilavera i suigrače dijelilo je od ruleta zvanog 11-terci. Radost domaćinu Coupe du Monde prvim zlatnim golom ipak je donio čovjek od velikog Jacquet-ovog povjerenja Laurent Blanc. 14. reprezentativni gol posljednjeg igrača obrane Tricolora označio je kraj velike francuske golgote, kako će kasnije mediji nazvati 50. jubilarnu utakmicu plavih pod vodstvom Emea Jacquet-a. Mediteransko četvrtfinale Francuske i Italije bila je velika šahovska partija Maldinija i Jacquet-a. Na travnatoj ploči Stade France većina figura vrtila se oko centra, Vieri i Divarš u napadu su se dosađivali. U momčad Francuske vratio se Zidane, ali jalovi francuski napadi ubrzali su se tek ulaskom Anvija i Trezeguet-a.
Mreže Barteza i Paljuke nisu se zatresle ni tijekom produžetaka. 11 strelci su Talijanima još jednom donijeli pravi košmar. U sljedeće 4 godine nacionalni će tragičar biti Luigi Di Biagio. 80.000 ljudi proslavilo je ulazak Francuske u polufinale. Saint-Denis pozdravio se s trikolorima do večerašnjeg ogleda s Hrvatskom. Zinedine Zidane je čovjek kojeg su Francuzi čekali još od vremena Platinija i desetka na leđima Zidanova dresa nosi u sebi simboličnu poruku. Isti je broj na leđima nosio Platini kada je poveo Francusku do naslova evropskog prvaka 1984. Iako Zizou bježi od vladarskog trona i statusa najveće zvijezde, francuska javnost doživljava ga kao jedinog mogućeg vođu. Karizmu ima, dribling i maštost kojom je počeo na betonu Marseja, danas su njegov zaštitni znak i na zelenom terenu. Kada je raspoložen, Francuska melje i lomi i one najjače. Zizouova skromnost i životna filozofija u kojoj nema mjesta skandalima odagnali su repove vezane uz Eru Cantone. Danas nitko više ne pita za prsnicu Erika. Oko reprezentacije vlada mir, žake ima čovjeka koji na travnjaku suvereno vodi momčad. Zidane svoj kultni položaj javnosti ugrozio samo na trenutak nakon isključenja protiv Saudijske Arabije. Čak su ga i suigrači optuživali da je ekipu prije prvog nokauta dvoboja protiv Paragvaja postavio na cjedilu. No, tinta potrošena na rečenice o Zidanu tragičaru, pa čak i Zidanu izdajniku, izbljedila je već nakon ulaska u četvrtfinale. Zizou se vratio, Zizou je Francuze doveo do predgrađa Pariza, dva koraka do triumfalnih vrata. Najveća snaga trikolora leži u tercetu velikih imena sredine terena. U Zidana tu su neumorni Didier Deschamps i najbolji strelac reprezentacije Youri Djorkaeff. Najveći idol francuskih medija trenutačno se međutim nalazi u zadnjoj liniji. Marcelu Desailly pripisuju najveće zasluge za majstorske igre Jacquesove obrane. Desailly je u svim mogućim kombinacijama prvi obrambeni igrač Kupu Monda. Neizostavan je bio najbolji 11-orice turnira. Svoju budućnost osigurao je neposredno prije prvenstva, obvezujući se na četverogodišnju vjernost Chelsea. Obrana je dio momčadi koji funkcionira poput švicarskog sata. Samo jedan gol u Bartezovoj mreži u 5 utakmica, i to onaj danski iz bijele točke, dovoljno govori o tome gdje je mjesto za počinjenje gradnje francuskog uspjeha. Blan, Desailly, Thuram i Zarazu, četvorka koja se mijenja samo u slučaju nužde. Mnogi slučajci tvrde da je napad najslabija karika francuske izabrane vrste. Sa sjetom se prizivaju vremena Papena i Cantone. Jacquet iz utakmice u utakmicu luta u kombinacijama. Zamišljeni bojac Givarš Trezeguet očito nije rješenje za vrhunske domete. Stefan Givarš u posljednje dvije sezone najbolji topnik nacionalnog prvenstva. U 11 nastupa za plave postigao je samo jedan gol. Mnogi će glasno zamijetiti da Zidane, Deschamps i Djorkaeff najblaže rečeno ignoriraju Givarša. Okserova špica očito nije po ukusu velikana iz srednjeg reda. Njihove simpatije i onako su oduvijek bile na strani Kristofa Dugarija. Trenutačno najefikasniji francuski igrač je mladi Thierry Henry s 3 postignuta pogotka. U pripremnom razdoblju Henry nije bio siguran ni za popunu kvotu od 22 igrača, ali je već u prvim susretima u skupini zabljesnuo i pokazao se kao najugodniji Jacquesov joker. No i on je na Coupe du Monde uhvatio silaznu putanju, a Francuska nije dala gol iz igre već više od 230 minuta. Na svih 5 susreta vrata trikolora čuvao je Fabien Barthez. Čovjeka koji je prvi u modu uveo kratke rukave na dresovima vratara, mnogi lansiraju u orbitu najboljih čuvara mreže na prvenstvu. Drugi će reći da su Desailly i društvo i onako prevelika prepreka za mnoge koji blizu prema bratima Barteza, te da samo jedan primjer gol i nije posljedica bravuroznih Bartezovih obrana. No još uvijek je svježa velika Fabienova obrana Demetriju Albertiniju. I ta je intervencija zaslužna za francusko slavlje i polufinale, i ta je intervencija bila uzrok talijanskim suzama. Aimé Jacquet na čelu nogometne Francuske nalazi se od 1993. U 51. utakmici, koliko se skupilo za petogodišnjeg mandata, inače šutljivi i samozatajni Jacquet samo 3 puta osjetio gorčinu poraza, 32 puta travnjak je napustio kao pobjednik. Mediji mu od početka prvenstva prigovaraju na prevelikom oprezu na terenu, zatvorene formacije koje igra samo na sigurno. Nakon što su mu mnogi prognozirali sudbinu pokojnika, Tourelle je pokazao da je ipak prigrabio ulogu pukovnika. Slavodobitno je poslije Italije uzvratio po obrazu francuskih novinara, nazvavši ih moralnim banditima, koji svojim pisanjem podmeću klipove na putu do svjetske titule o kojoj svi, na ovaj ili onaj način, pričaju od početka srpnja.
Sportski novinari danas žakeju predbacuju forsiranje Dugarija, a prije premijere na Coupe du Monde uspjeli su za jezik povući nezadovoljnike koji igraju u klupu i čekaju svoju minutažu. U peru novinara ispovjedili su se Diomed, Pires i Henri. Svjedoci kažu da su u francuskoj bazi u Clairefontaine tog dana frcale iskre na sve strane. Žake je rigao vatru, ljutko ris plano je na brbljavce. No susreti su pokazali da su pričuvni aduti na vrijeme otvorili dušu i poslije skupili pristojnu minutažu. Henri je postao jedan od ključnih igrača u momčadi. Statistika kaže da je Francuska s 95 prekršaja do sad najprljavija momčad na prvenstvu, no visoko je pozicionirana i na ljestvici najagilnijih ekipa. Samo je Brazil sa 130 udaraca upućenih prema vratiničkim vratima ispred tripolora. Francuzi su to učinili 104 puta. Večeras će uz Zidana i društvo biti velik dio 80.000 gledatelja na velodrom Stade de France. Misao vodilja je jedna, 10. francusko sudjelovanje na svjetskim prvenstvima okrunuti naslovom najboljeg na svijetu. No, na... U skladu sa pravilima FIFA, što se reprezentacija, pojedina reprezentacija kreće dalje prema višem stupnju natjecanja, to se kapacitet, nažalost, odnosno postotak kapaciteta pojedinog stadiona smanjuje. Tako da je u ovom slučaju Hrvatska kao sudionik, Hrvatska reprezentacija, odnosno Hrvatski nogometni savez kao sudionik polufinalne utakmice Francuska-Hrvatska, mu je dodijeljeno oko 4%, zapravo 4% kapaciteta stadiona, što u brojkama iznosi 3160 ulaznica. Ove ulaznice su podijeljene u 4 kategorije, pa je cijena u prvoj kategoriji 2000 franaka, druga kategorija je, cijena je 1240, u trećoj kategoriji cijena ulaznice je 870 franaka ili u kunama 950 i u četvrta kategorija 330 franaka ili u kunama 370 franaka. Naravno, savez i dalje kao od samog početka zadržava pravo na 8% provizija na cijenu, na originalnu cijenu ulaznice. Najveći broj ulaznica savez koristi za vlastite potrebe, što znači za podmirenje svojih obaveza prema sponzorima, poslovnim partnerima, prije svega naravno prema igračima i njihovim potrebama, vodstvu reprezentacije, svojim klubovima, nešto preko individualnih rezervacija i oko 1300 ulaznica za agencije koji su poslovni partneri Hrvatskog nogometnog saveza praktički od 2-3 mjeseca prije početka samog natjecanja. Praktično za izravnu prodaju predvidjeli smo 220 ulaznica u četvrtoj kategoriji, dakle po cijeni od 330 franaka, odnosno 370 kuna. Nastojali smo izaći u susret u ovoj raspodjeli i turističkim agencijama i praktički osigurati da navijači hrvatske reprezentacije koji dolaze iz Hrvatske da ipak dolaze organizirano, da ih ne pustimo da lutaju po Francuskoj, a za ove najvatrenije koji su već tako dugo u Francuskoj, nadamo se da će ova brojka zadovoljiti njihove potrebe. Slika četvrta. Dobar posao potaknut hrvatskom uspješnošću. Pola deci bijelog vina, malo rakije od šljiva, okrugli tipični za ovo područje, par kapi likera od istog voća, sirup od limuna, čus od naranđe, pjenušac i malo ljute paprike. Koktel Super Blažević za 10 franaka. Netko je rekao, cijena će mu u srijedu skočiti. And when you go gaga, they make you stand up down in France. That's where it's located. Way down in France. Now listen, I gaga'd one time and then I heard it. Way on down. And then I went. Way on down. That was down in France. Now listen, if you're not careful. Igrati ovu utakmicu, dogovorili smo se da što duže ostane na terenu koliko mogu. Ali ostao sam predugo. Žao nam je sigurno strašno puno. Jer smo imali mogućnost ući u finale svjetskog prvenstva. To su velike riječi, velike stvari. A svejedno mislim da treba biti fešta i ja moram zaboraviti ovo jer dogodi se. Svakome mislim da je najbitnije da smo dali ipak puno sreće našem narodu i nam. Velike partije prije ove uzeli smo na neki način danak. Uzeli su danak, ma meni,
Mislim da sad opet ćemo govoriti da sam ja. Ja sam pogriješio teško, ali da sam bio pravi, moram to reći, i danas bi Hrvatska odišla u finale. To nisam bio i sigurno tu leži najveći ovaj hendikep hrvatske reprezentacije. Dečki su bili sjajni, odigrali su vrhunsku utakmicu. Falo je to nešto, jer ne možeš ništa pokloniti Francuzima. Ovakvim momčadima ništa se ne može pokloniti. Imamo jednog od trojice najboljih strelaca prvenstva. Davor Šuker još jednom pokazao svoju intuiciju za pogodu. Ma Davor je vrhunski strelac. Mislim da čim je minimalna mogućnost da se zabije gol, on je tamo. To svi znamo, nadamo se, trebamo svi pokušati pomoći da preskoči ostale suparnike i da on bude, jer to je veliki uspjeh i hrvatskog nogometa, tako da bude najbolji strelac. A i ovako je već najbolji strelac, mislim, dijeli. Da bude sam, trebamo pomoć. Mislim da smo dobro igrali, stvarno pružili dobar opor Francuzima, eto nismo imali sreće, imali, život ide dalje. Teško nam je, vjerojatno i u Hrvatskoj ljudi su očekivali stvarno da uđemo u finale, ali eto, pokušali smo, ja se nadam da smo stvarno pokušali sve da uđemo u finale. Imali smo 20 minuta za pokušati dostići prednost koju su Francuzi postigli onim jednim relativno neobičnim ispada pogotkom Turan. Pa je, to je tačno, ali ti 20 minuta koliko god je bilo prednosti, toliko nam je bilo i teško jer su se oni dobro zatvorili i u kontranapad su nas prebali, tako da smo morali i napadati i paziti na svoj gol. Mislim da stvarno u slučajnici jedan težak muk. Osjećamo se poraženi, ali ipak mislim da smo ostali ponosni. Bar ja na svoje igrače i na trenera i na ove navijače koji su bili s nama. Tri su dana do sljedećeg susreta, možemo se oprostiti pobjedom od Francuske. Ja se nadam da ćemo napraviti sve, da dobijemo jednu stvarno odličnu ekipu. Hvala lijepo i sretno. Utakmica je bila fenomenalna, ali na našu žalost nismo išli dalje. Malo više sliče, malo više, možda i želje, možda jače želje. Na kraju su činili. Bogu hvala, igramo za treće mjesto. To je puno za Hrvatsku, za našu lijepu. Na kraju su činili kao da više nismo ni mogli igrati. Ne znam, moguće, ali bit ćemo treći, to je puno za Hrvatsku. Absolutno. Da li ste vi razočarani malo igram ili je sve u redu? Pa malo jesmo, ali ovo je stvarno izuzetan rezultat za nas. Kratka analiza utakmice, na kraju svega, da li ste malo tužni, sjetni? Ne, zašto, mi smo ponosni Hrvati, pa doći prvi put na svjetskom prvenstvu, tako mala zemlja, mislim, naše srce je radosno i mi smo tu ponosni, vidite da su Francuzi, svi nas poštivaju, svi nas vole, mi smo država, mi smo narod, pokazali smo cijelom svijetu da smo dugo godina bili potišteni, bili smo u drugom planu, mi smo najbolji narod u Europi. A tužan sam zato što su, ne znam, Boban mi je pogriješio, je li to Boban bio, je? Da nije, ne znam, ja mislim da bi pobjedili, bi sigurno bi zadržali. Čudno mi što Blažić nije uvio Prosinečkog prije, to mi je bilo Vlaović, tako, a dobro, ne znam. Ono što je falio, 16 metara on izgubio balun, dali smo gol, sve je bilo dobro i onda, onaka glupost, ne znam, nema. Vi ste razočarili ili sve? Pa jesam, hvala Bogu da jesam. Naravno. Bolji, mogli smo dobiti sve i final. Igrača više. A je, ne znam što da kraje. Dobro, 6 crveni karton i tuga, ostalo je tuga samo. Ne moram biti u finalu, povijest je to se piše. Jer ko zna kad će ponov Hrvatska biti tako kao što je dogurala sada s ovom momčadi, ne znam. Imali smo nešto što bi se pisalo daleko, a ispalo je. Zara, bez obzira na to, je, prije prvenstva... To je, nismo očekivali ni ovo, ali kad smo vidjeli da možemo... Izbog... Ne znam, nisu bili bolji, mogli smo proći sve, ali eto... Ispali smo, nema veze, sad ide dalje, treće mjesto, nadam se ćemo dovin iz Ozemce, Da li mislite da momčad se može malo srediti, smiriti, da možemo dobiti Nizozemsku? Pa šta, ja se nadam da može, oni su sve iskusna moća, igraju u velikim europskim klubovima svi. Siguran sam da će se spremiti za treće mjesto i da ćemo ipak osvojiti to treće. I da ipak to je isto veliki rezultat. A bez veze smo primili gol taj. Drugi od tad sve oču. Ne znam, a Vlaović mi bez veze skroz bio. Ukupasti dvije, tri šanse, ne znam.
Da smo stali zadnjih 20 minuta, čekali smo da ćemo napasti onda, da imamo igrača više. Imamo igrača manje, još vraćamo nazad loptu, veze uopće nema. Ne znam, Prosiliječko je možda trebalo ranije uvesti. Ne znam što bi rekao više. Da smo mi ostali pri vodstvu jedno 50 minuta, oni bi napali i bilo bi drugčija priča. Da li se Francuska pokazala kao bolje momčad? Pa, nije baš. Bili smo tu negdje, oni su imali sreće. Šta se može? Šteta za Hrvatsku, ko zna kad će opet imati takvu priliku. Mi smo sasvim zadovoljni, samo smo platili danak svom mentalitetu što smo počeli slaviti odmah nakon postignutog zgodjetka. Da smo izdržali 5 minuta, ne bi nas nikad dobili. Ali mi smo prerano počeli slaviti, u istoj minuti smo dobili gol i to je bilo to. Dobro, sad će vjerojatno biti dosta drvlja i kamlja na neke igrače, na pojedince. Da li možete izdvojiti one koji su danas dobro igrali? Svi su igrali dobro. Po meni svi su igrali dobro, zato smo i došli do ovdje. I ja mislim da samo im možemo čestitati što su nam priuštili ovakvo finale. I šteta što nas je bilo premalo na tribinama. Treće mjesto je realno da možemo osvojiti, sa koliko je to atraktivno igrati za treće mjesto, to je upitno. Jer to treće mjesto nije toliko zanimljivo. Mada treće na svijetu nije tako loše. Ne, i četvrto je dobro. Super, super, napravili su jako puno i svaka im čast. Znači ponosni ste ipak. Treba im čestitati, svakako. Svaka čast. Treba im čestitati. Treba Bobanu i svima oprostiti na greške. Bilo je super, iako dobio treće mjesto, bit će izvanredno. Svaka im čast svima, obraz su nam objerili na cijelom svijetu. Sad ću znati gdje je Hrvatska. Cijeli svijet sada znaju gdje se Hrvatska nalazi. Pozdrav svima u Poreču. Svima skupa. Ćao. Sve od materijala koji su do sada stigli iz Francuske, vidjeli smo naše igrače, vidjeli smo navijače, svi su ipak na kraju ponosni na sveukupni uspjeh hrvatske reprezentacije. Ćemo u finalu, utakmice pokazati sve što znamo. Mislim da je to zaista bila velika utakmica. Gospodine Blanc, on a revu les images tout à l'heure, Giroud trouve que l'expulsion est extrêmement sévère. Mislimo da je ona slučaj odluka bila prestroga. Šta vi mislite o tome, šta vi kažete? Na neki način to su dosta kontroverzni potezi. To se događa na utakmicama. I evo, vidite, vi niste vidjeli ove slike. Evo, to je taj odlučni trenutak, to je taj crveni karton. I mislim da je bilo malo prestrogo dosuđeno. Evo ga, to je ta kretnja, bio sam zaprepašćen na neki način iznenađen. Ha, čujte, čini se da je bilo malo pretjerivanja u svemu tome skupa. Ja nisam se... Evo, vidite. Evo, udarac u lice, direktni.
Non, mais je crois que malheureusement, evo ga. Il pourrait durer éternellement. C'est regrettable pour Laurent. Francuzi se ovdje na neki način revanširaju za one svoje druge poteze. Le but que vous avez encaissé pratiquement d'entrée, on a eu l'impression que c'était un moment de déconcentration. Un des rares ballons qu'a perdu Zinedine Zidane, c'est précisément sur l'engagement. Est-ce que cette... Les dernières minutes de la seconde période où les Croates avaient été revenus dans le match et étaient encore présentes? C'est possible, on avait fait 20 premières minutes excellentes et puis après on a suivi. Imali smo prvih 20 izvrsnih minuta, onda smo se malo povukli. On défendait très mal, ils jouaient à leur rythme. Dosta smo se loše branili. Bilo je napetih intervala, bilo je dobrih namjera koje nisu bile ostvarene, ali na nevolju tu je bilo pad koncentracije i na sreću imali smo dobru obranu koja nas je u tom spasila. Jeste li se uopće mogli bojati u toj situaciji? Ne, nisam. Nije bilo vremena, naprosto. Mislim da smo htjeli, imali veliku želju, napadali smo i nastojali smo brzim napadima i izjednačiti rezultat. Nakako da ste umorni, da ste dobro igrali, mislim, to je za nas veliki napor, jesmo doduše umorni, ali to je bila utakmica kao sve ostale. Mislim da ćemo uložiti puno truda da i i da je ovu poslije da odigramo dobro. Danas sam se dobro osjećao, igrao sam koliko sam god mogao, sve sam svoje snage uložio. Mislim da ćemo tako igrati i dalje i da će tako biti i u finalu. Mislim da će i protiv Brazila također biti dovoljno dobre igre, dobre sreće. Hoće li to biti individualni dvoboj, hoće li to visi o pojedincima šta utakmica? Da kako nisu samo dovoljne pojedine individualne akcije, mora raditi cijeli kolektiv. I mislim da je recimo naš Desailly jedan od najboljih braniča, da kako obrana nam je jako dobra i on je to i pokazao. Treba sa Brazilom jako oprezno igrati u obrani zato što su oni vrlo brzi u napadu i oni su kadri da vrlo brzo preokrenu rezultat. Prema tome mi ćemo također imati svoje prilike, nadamo se da ćemo se iskazati. Šta kažete? Osjećate li da ste na neki način sada na vrhu nogometnog svijeta? Da, da kako? Evo navijača. De France qui est très combatif, qui a du cœur, du talent. Mais on va essayer de faire rêver ces gens jusqu'à dimanche. Et vous voyez ces images-là, je crois que vous avez en cassette à Clairefontaine le film que nous avons fait. Evo vidjeli smo i prve reakcije Francuza, kažu da su očekivali tu pobjedu. Sada kada je Hrvatska zaustavljena na putu prema svjetskom projeku, možda bi mogli malo i analizirati hrvatsku momčad po nekakvim cjelinama, da počnemo od Dražena Ladića sada kada je obavio i danas veliki posao. U prvom redu vidite u svim izjavama i trenera francuske reprezentacije, samih igrača, svi kažu da su utakmicu doveli dosta teško, na neki način dosta sretni. Što se tiče ako krenemo od Gorana Ladića, moram kazati da je on potvrdio jednu sigurnost, da je bio jedan od najboljih naših igrača u reprezentaciji, da je komandira cijelo momčadi, da ima upravo bravurozne intervencije i da je dokazao još jednom da je dobar golman. Možda nećemo sad skroz dalje pojedinačno, ali recimo obrana. Jedna čvrsta sredina, jedna čvrsta obrana, evo vidjeli ste utakmice i protiv Njemačke i protiv Francuske danas. U stvari, činilo mi se da smo mi prvi 20-ak minuta namjerno prepustili inicijativu protivniku, tako da je taj najveći teret de facto pao na zadnje igrače koji su to odigrali bez ikakve greške. Posebno izdvojio Štimca, kojemu je bilo na neki način osporavano, tako da se izrazim pravo igranje reprezentaciji. Međutim, on još jedan put dokazao da je fantastičan igrač, da može odigrati na bilo kom mjestu, pa isto tako i kao posljednji igrač obrane. S
sredina? Srednji red, to su sve znalci, maksimalno iskusni igrači. Tu mi je znadi Asanović stvarno. Asanović sa jednim radom, jednim trkanjem, di njega obično ne vidite tako često. Da igra uvoliko profesionalno i da je on na neki način stisni prosinečkoga iz momčina. Ako se sjedimo prosite Asanovića, moram se vratiti na ono evropsko prvenstvo. Kad igrao isto tako, imao i sličnu ulogu i kad je bio jedan od nositelja igre kao i danas. I na kraju napad koji je postigao dosta pogodaka, to je jedna od dobrih stvari. Jedan jako dobar špic, o Šukeru suvišno govori. Šuker je jedan izuzetan igrač koji nema utakmice na koje ne da gol. Prema tome, po meni on je, ne mislim da mu fali dva gola da u 37 utakmice ili 38 koliko odigrao. Da je 35 ili 36 golova što graniči sa savršenstvom. To bi također bila jedna satisfakcija, sada je postigao svoj peti pogodak, ima priliku postati strelac. Šteta što nije u posljednju šansu iskoristio, stvari jednu polu šansu da imao je lopta pala na desnu nogu, bio je jako blizu i ostao je Vlaović koji je igra po meni isto tako jako dobro. Svima ostalima komplimente, kažem, igrali su po meni čak iznad svojih mogućnosti. Što smo napravili, ali šteta, imali smo priliku da još više nešto napravimo, ali svaka im čast, kapa dole za ovo što smo napravili. Protiv Nizozemaca još? Pobjeda. Nemamo mi pojma, mi smo još uvijek u šoku. Mene je jako žao što su oni izgubili zbilja. A ja bi rađe da su pobjedili, ali su super sve jedno. Ovo je katastrofa, ljudi. Ovo je, ovdje. Mogli smo i dobiti, imali smo šanse, sve. Propustili smo. Thank you.
interesantno, dosta je bilo iznenađenja, odnosno te iščekivanja, hoće li biti gol, neće, ali dobro, dogurali smo ipak do nečega. Nemam riječ. Možeš obiti ljudi. Bez obzira na ponos Hrvatske. Dobro, puno navijača. Dobro. Mislite da je Hrvatska dovoljno daleko da gura, da smo mogli dalje? Da, mogu. Ne mene. Bez obzira na poraz Hrvatske, kako vam je izgledala utakmica? Igrali su odlično, ali razočaran sam. Njega, zaista. Kako ste vidjeli utakmicu? Hrvatska je dokazala da je najbolja, rezultat je pokazao drugačije, ali nema veze. Igrat ćemo za treće mjesto i borit ćemo se i dalje. Kako vama izgledalo? Kako vama izgledala utakmica? Vrlo napet, žao mi je što Hrvatska nije pobjedila, Francuzi su bili odlični. Tako odlučilo je što će. Čujete nastup Hrvatske na ovom svjetskom prvenstvu? Odlično! Bili smo bolji danas, trebali smo dobiti. Mislite da ćemo osvojiti treće mjesto? Svakako. Šta, kako vama izgledala? Ovo je bilo predivno, ovo nam je crveno, nije recimo do sada, drugi put ćemo ponoviti ovo isto. Evo, zastav. Kako se vama činila ovo? Ja sam malo gledamo sa
Nismo mogli bolje. Imali smo sreće opet, koji prije. Za treće mjesto će valja biti pobjeda. Dobro smo dogurali do ovdje. Svaka čast Širo. Sreća nas nije poslužila, ali smo pokazali svijetu da nam je Hrvatska ipak velika i dečkima svaka čast. Mi smo najveće pate na svijetu. Oh,
Dobro, očekivala sam da ćemo pobijediti, ali sve u svemu famozni. Bićemo treći. Bićemo treći. Vrlo zadovoljni, ali treće, četvrti, ono, biti među četvrti, to je vrlo dobar uspjeh. Bićemo treći, treći! Nema veze! Ja sam se razočara, razočara! Ja sam skroz razočara! Nema veze! Očekio ovakav poraz! Firma! I evo, nakon brojnih reakcija iz Hrvatske, počinju pristizati i prilozi iz francuskih televizija, pa poslušajmo i što kažu Francuzi. Retrouvez Antoine Guillot qui se trouve sur les champs, ou alors là j'imagine que ça y est, les gens sont arrivés. Evo nas ovdje, među navijačima, svi su oduševljeni, Francuska je pobjedila, svi su se pobratili, svi se ljube, svi se vole, velika radost vlada na elizenskim poljanama, dakako radost koja vlada ide našoj momčadi, svi se ponašaju kao velikoj obitelji. Evo ga, mislim da ovdje ima više od 100.000 ljudi. Antoine, faites attention, je vous dis à vous comme à Myriam tout à l'heure, faites attention.